Draga braće i sestre, evo u vremenu velikih iskušenja, kako u zemlji, tako i van naše zemlje, u vremenu velikoga stradanja hrišćanskoga na prostoru Ukrajine, na prostoru Palestine, imamo blagodat i blagoslov Božiji da se sabiramo za svetom trpezom koju nam servira sami Gospod. Da se okupljamo pred tajnom i za tajnom na tajnama, na svetoj liturgiji, koja nije samo komemorativni događaj gdje se mi prisjećamo svega što se zbilo iz života Hristova, nego uvijek i iznova, prizivajući Svetoga Duha, Sveti Duh dolazi, osvećuje darove, baš kao što ih je osvetio i Gospod. Onda na tajnoj večeri razdijelio svetim svojim apostolima, a mi pričešćujući se istim takvim svetim darovima, časnim tijelom i krvlju Gospoda Boga i Spasa našeg Isusa Hrista, uvijek iznova se sabiramo na tajnoj večeri, jer kako kažu molitve, jagnje Božije koje se jede i nikad ne nestaje i nikad ne prestaje, i nikad neće nestati i nikad neće prestati, sve dok je nas, naše dobre volje i naše vjere. Stojeći na svetoj liturgiji svjedočimo vjeru i svjedočimo pripremu za drugi slavni dolazak Hristov, jer da bismo stajali na liturgiji moramo se prije toga i pokajati i oprostiti sve ono što nam je učinjeno, od najmanjeg pa do najvećeg. Kako narod kaže, čovjek je veliki onoliko koliko je spreman da oprosti, a ja vam zborim, najveći je onaj koji je spreman da najviše oprosti, a najmanji ostane. Neka ste Bogom blagosloveni, neka vas Bog čuva. Amin Bože.